Ekipa, držte se jer nećete vjerovati. Bivši golman Dinama Tomislav Ivković bacio je pravu bombu o mladom talentu Hajduka Stipe Bjuku, a navijači su u totalnom šoku. Znate ono obećanje u kojeg svi gledaju, ali još nije eksplodiralo kako treba. E pa, Ivković je dao izjavu koja je ostavila sve bez riječi i možda iza te priče ima puno više nego što se na prvi pogled čini. U posljednjoj utakmici Hajduka protiv Slaven Belupa, tim je ostvario važnu pobjedu i osigurao 4 boda prednosti na vrhu ljestvice. No ono što je Ivkoviću posebno upalo u oko nije bio samo rezultat. On je pohvalio igrača koji je već prošao kroz klub Stipe Bjuka i prema njegovim riječima ima sve što je potrebno da postane veliko ime. Ali postoji jedan detalj i tu priča postaje još zanimljivija. Unatoč ogromnom potencijalu, ovaj dečko ima izazov koji bi mogao potpuno promijeniti njegovu budućnost. Ivković se prisjetio da je prije nekoliko godina već branio Bjuka kad se tek počeo pojavljivati u Hajduku. Nakon iskustava u Americi i Španjolskoj, Bjuk još nije dosegnuo razinu koju su svi očekivali. Ali pazite ovo, navijači. Bivši trener jasno je dao do znanja da talent postoji, ali problem bi mogla biti fizička kondicija. Hoće li to spriječiti eksploziju ovog mladog igrača u Hajduku? Sad razmislite malo. Kada netko jak poput Ivkovića, tko poznaje hrvatski nogometni teren kao rijetko tko, kaže nešto ovako, svi moramo obratiti pažnju. On nije pohvalio bez razloga, vidio je nešto posebno u ovom dečku. Ali također je dao naslutiti da ako ne prevlada tu fizičku prepreku, njegov uspon mogao bi se odužiti. Hoće li Hajduk pružiti potrebnu podršku i što bi uprava i stručni stožer mogli učiniti da mu pomognu u ovoj transformaciji? I dragi moji, što vi mislite? Ima li Bjuk šanse postati idol Hajduka ili će možda ostati samo još jedno obećanje koje nikad ne eksplodira? Ostavite svoj komentar dolje i naravno, ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako biste bili u toku sa svim novostima o našem slavnom Hajduku. Pratit ćemo ovu priču izbliza, jer kako stvari stoje, još će se puno toga pričati o ovome.